smo se na ovu akciju odlučili zato što u subotu 14. marta je svjetski dan Rijeka, tako da smo željeli ovu akciju da iskoristimo za to. Želim da najavim da ćemo u subotu u kancelarijama Ekocentra u Višegradu organizovati projekciju filma Crna sjenka zelene energije u 18 časova i želim da ovim putem pozovem sve građane da se uključe u našu borbu očuvanja životne sredine i odbrane naših rijeka od mini hidroelektrana. Želio bih da naglasim da je ovo samo prva u nizu akcija očuvanja naše rijeke i naših kupališta. Mi ćemo u narednom periodu ići uzvodno našom rijekom Rzavi, čistit ćemo naša divlja kupališta i želim samo da poručim svima da smo postali član koalicije zaštitu rijeka BH, gdje se nalaze stvarno sjajni mladi ljudi koji se bore za očuvanje životne sredine. Želim prije svega da zahvalim svim ovim divnim ljudima koji su danas došli da podrže našu akciju i da kažem da je samo ovo jedna od nizu akcija koje nas čekaju u predstojećem periodu. Ono što mogu da obećam građanima Višegrada jeste da će se Ekocentar potruditi da sva kupališta do početka sezone će biti spremna, bar sa ekološke strane. Pa današnja akcija je prošla super. Na ovu akciju sam se odlučila doći zato što sam prije svega emotivno vezana za Rzav i za ovu ovdje branu, jer ovdje sam i odrasla i mislim da stvarno svi treba da povedemo više računa o tome kako se ophodimo prema našoj okolini i na način kako mi odlažemo smeće. Meni je veoma drago što se ovoliki broj ljudi pridružio ovoj akciji, posebno mladih ljudi, jer je veoma bitno da podignemo svijest o našoj okolini i također kako je održavati. Uskoro će početi sezona kupanja i stoga jeste red da malo uredimo naša kupališta.